Pa zadnji trening je ka na Svinu i našim gostujućim europskim utakmicama, više relaksirajuće prirode da malo opustimo igrače. Sve taktičke zahtjeve smo već napravili u Splitu i inače kad dođemo na gostovanje tu bude i emisara drugih klubova, tako da, da tu nema smisla raditi ništa taktiku. Uglavnom, opuštajući, motivirajući, relaksirajući i tako. Naravno, napeti su već duže vrijeme, stalno se ponavlja teza ta povijesne utakmice. Ja ne bi to tako, želim da igraju, oni su još junior, još su, imaju sa 17-18 godina, želim da odigraju sutra opušteno, taktički, onako kako smo se dogovorili i da daju sve od sebe i onda ćemo na kraju vidjeti da li će to biti dovoljno. Prava italijanska ekipa, taktički jako dobra, natjecateljska, imaju dobrog trenera, mislim da će odlučivati sitnice, odlučivat će neka greška, neka inspiracija pojedinca, možda neki sitni taktički detalj i možda ona naša želja i volja jer će nas nositi publiku. Koliko je Hajduk velik klub, znači tu su momci došli, došli su na trening podržati igrače, to veliko znači prvo meni osobno, pa onda i igračima, sigurno da će sutra biti dosta naših navijača kao u Dortmundu, da će biti huk s tribina. Međutim, naš cilj i fokus treba biti na utakmicu, samo na sutrašnju utakmicu. Svugdje nas pitaju, vidimo se u srijedu, nadam se da će tako biti. Znamo gdje pucaju Milanovi igrači, gdje znamo otprilike koji su naši izvođači, koji bi trebali biti, ovisi da li će netko biti tada u igri ili ne. I to je isto sastavni dio igre i mislim da ćemo biti spremni na to ako dođe do toga.